Neki kažu da ćemo kad dođemo u nebo imati tri iznenađenja. Možda ste to već čuli. Doživjeli niste sigurno. Prvo je da ćemo tamo susresti onoga za koga nismo bili sigurni da će biti u nebu. Drugo, da nećemo susresti one za koje smo bili uvjereni kako će biti u nebu. I treće, bit će najveće iznenađenje ako sebe vidimo. Evo, večerašnja tema, kao što ste vidjeli iz ovih naših plakata, je tko se može spasiti. Ja ne znam je li ovo vaše pitanje. Možda ste ga postavili više puta, možda niste nikako, ali evo večeras možda pokušajte ga uzeti kao svoje. I onda ćemo o njemu zajedno razmišljati, razmatrajući evanđeoski ulomak koji nam Luka donosi, 13. poglavlju 22 do 30 i glasi ovako. Putujući tako u Jeruzalem, prolazio je i naučavao gradovima i selima. Reče mu tada netko: Gospodine, je li malo onih koji se spašavaju? A on im reče: Borite se da uđete na uska vrata, jer mnogi će, veli vam, tražiti da uđu, ali neće moći. Kada gospodar kuće ustane i zaključa vrata, a vi stojeći vani počnete kucati na vrata: Gospodine, otvori nam, on će vam odgovoriti: Ne znam vas odakle ste. Tada ćete početi govoriti: Pa mi smo s tobom jeli i pili, po našim se trgovima naučavao. A on će vam reći: Kaže vam, ne znam odakle ste. Odstupite od mene svi zlotvori. Ondje će biti plač i škrgut zubi, kad ugledate Abrahama, Izaka i Jakova i sve proroke u kraljevstvu Božjem, a sebe vani izbačene. I doći će s istoka i zapada, sa sjevera i juga, i sjesti za stol u kraljevstvu Božjem. Evo, ima posljednjih koji će biti prvi, ima i prvih koji će biti posljednji. Isus se nalazi na putu u Jeruzalem. Drugim riječima, on ide u susret muci, križu, smrti, ali i uskrsnuću. Ide putem, obilazi gradove i sela i poučava. Drugim riječima, ne gubi vrijeme. Sama činjenica da obilazi i gradove i sela, to znači da je on poslan svima i da svakome hoće, želi i trudi se donijeti radosnu vijest. I upravo na tom putu netko mu reče: Gospodine, je li malo onih koji se spašavaju? Prvo što je dobro zapaziti, to je da je izraelski narod mislio za sebe da je on jedini među spašenima. I svi narodi poganski koji su ih okruživali, oni nisu bili među spašenima. I onda je moguće da je ovo pitanje postavio neko od pogana, računajući da možda ipak i oni nisu među spašenima. Mada je to malo vjerojatno. Ali puno je izglednije da je to postavio neki pravovjerni Izraelac, ili je bar mislio da je takav, nadajući se kako će mu Isus potvrditi da je istina to da se Izrael spašava. Samim time što pripada izabranom narodu. Međutim, to se ne događa. I sad možemo malo zastati ovdje i pogledati malo gdje smo mi to. Jer ova riječ često puta nas promaši baš zato što se dogodila prije 2000 godina i mi sad računamo, mi nismo ti Izraelci, niti smo pogani, to se nas toliko ne tiče. Ali ako pogledamo nas Hrvate, naš narod, imamo vrlo velikih sličnosti i opasnosti da uđemo u ovu rečenicu i da postanemo poput Izraelaca, misleći da smo mi upravo taj izabrani narod koji se sigurno spašava. Pa onda nam dolazi u pamet kako su nas nazivali kao preziđe kršćanstva. Pa čak je i Dražen Žanko u pjesmi opjevao: Stoljeća sedmog tu Hrvati dišu. Pa imamo mi čak i sveca,
budućeg, a istina, sadašnjeg blaženika koji se pod čizmom komunizma nije htio odreći ni pape, ni crkve, ni Rima. I sve su to elementi koji u nama mogu proizvesti jedan ponos koji će onda doprinijeti tome da kažemo, aha, mi Hrvati smo izabrani narod. S druge strane, ovih mjeseci i tjedana po medijima možete vidjeti različita proročanstva iz nekakvih dijelova svijeta, Amerike i ne znam, Afrike, nemam pojma, koji govore o tome kako se neki gusti dim nadvio nad Evropom i samo iznad Hrvatske je neki dim i Hrvati će biti upravo ti koji će tu palu Evropu podignuti. I sve su to opasnosti u kojima se mi nalazimo danas. Pa i Thompson piva, neću izdati ja Boga nikada. Tako i to nam je onako na ponos. Mi često puta znamo biti vrlo borbeni kad je u pitanju obrana vjere. A da s druge strane, ta ista vjera u našem životu gotovo nema ni traga. Dakle, ovo se tiče i itekako nas. I ovo je riječ koja je upućena nama, kao što je onda bila Izraelcima. I sad pazite, dolazi Isus i šta radi? Opaliti šamar s jedne strane, pa onda s druge strane. I zavrtiti se u glavi, ne znam šta se događa. Koji je to šamar? Prvi. Odstupite od mene svi zlotvori. Ondje će biti plač i škrgu u zubi kad ugledate Abrahama, Izaka i Jakova i sve proroke u kraljevstvu Božjem, a sebe vani izbačene. To je prvi šamar koji ti Isus daje, večeras, meni i tebi ovdje. Drugi šamar, i doći će s istoka i zapada, sa sjevera i juga i sjesti za stol u kraljevstvu Božijem. Evo ima posljednjih koji će biti prvi i ima prvih koji će biti posljednji. No, idemo korak dalje ili korak dublje u ovoj priči, kad Isusu postavlja ovaj pitanje, gospodine, je li malo onih koji se spašavaju? I ovo je pitanje možda u našem vremenu još aktuelnije nego u onom trenutku kad je izgovoreno prije 2000 i nešto godina, pogotovo ovo vrijeme različitih statistika, proračuna, matematike i svega ostaloga što nam se nudi, onda smo mi lako u opasnosti da vidimo da je to pitanje dobro, da je ono potrebno, da nema ništa loše u njemu. No, pogledajmo sad kako Isus odgovara na to pitanje. Najprije, Isus uopće ne odgovara na to pitanje. To je prvo što trebamo zapaziti. Drugo, ne odgovara ni protupitanjem, što je često puta koristio u sličnim situacijama. I Isus ne daje odgovor o broju spašenih, nego o tome kako sebe ubrojiti među spašene. Još jednom poslušajmo Isusov odgovor. A on im reče, borite se da uđete na uska vrata, jer mnogi će, veli vam, tražiti da uđu, ali neće moći. Kada gospodar kuće ustane i zaključa vrata, a vi stojeći van i počnete kucati na vrata, gospodine, otvori nam, on će vam odgovoriti, ne znam vas, dragi moji Hrvati, odakle ste. Ne znam ni vas ovdje koji ste došli na duhovnu obnovu, dođi i vidi. Pa ne znam ni tebe koji sad pričaš njima. To je realnost opasna da se može nama dogoditi. Kako izbjeći to? Vidjet ćemo dalje što nam Isus sugerira. Ono što zapažamo iz Isusova odgovora to je da on uopće ne postavlja u pitanje problem spasenja. On ne dovodi u pitanje da se netko neće spasiti. Nego na što on stavlja naglasak? On stavlja naglasak na kašnjenje. Mi smo u realnoj opasnosti da zakasnimo jer su vrata već zatvorena. I više ne možemo ući. Možda vi niste oni koji kasnite. Ja jesam. Pa je za mene možda veća opasnost nego za vas da će naći vrata zaključana. U opasnosti smo da zakasnimo. I upravo iz tog razloga uljulja nas malo to sve skupa u naš vlastiti angažman. I onda odjedanput dogodi se šok.
teška dijagnoza, neizlječiva bolest ili možda još veći šok kao što se nama, meni dogodio prije 3 tjedna, nosim punici doručak ujutro i nađem je mrtvu u krevetu. I onda postaneš svjestan činjenice kad Isus kaže budni budite, jer ne znate ni dana ni časa. I koliko god ova riječ nama izgledala tvrda i teška i opomena što ona jest, zapravo se u njoj krije ljubav. I zato je potrebno, i to ćemo pokušati, evo večeras kroz ovo razmatranje, otkrivati tu ljubav u ovim teškim riječima i prepoznavati je. Iz ovoga evanđelja Isusova odgovora i cjelokupne situacije, fratoni Vučković izdvaja 3 stvari. Prva je, kad je u pitanju spasenje, statistika nije od nikakve koristi. To što ti znaš da će ih se spasiti određeni broj, to za tebe ništa ne znači jer možeš biti da nisi među njima. Drugo, znatiželja po pitanju broja spašenih upravo vjeri šteti. I treće, nije dovoljno željeti ući u kraljevstvo Božje, nego je potrebno to htjeti. Zašto su statistika i znatiželja prepreke vjeri? Kaže Toni, zato što zasljepljuju za ono što vjera jest. Na neprimjetan način odvode od same vjere pod prividom bavljenja vjerskim pitanjima. Ja ne znam, prepoznajete li vi sebe u ovome, ja sebe prepoznajem u ovome, kad se možda i previše bavim vjerskim pitanjima, a moguće lako da mi vjera izmiče. I da ostajem samo na površini bavljenja vjerskim pitanjima i na taj način umirujem svoju savjest i otupljujem je jer mislim kako radim nešto korisno. A može mi se dogoditi da mi kaže, koji si ti? Nemam pojma. Pa kako ne znaš čovječe, pa tamo sam ti na dođi i vidi priča o ljudima Isuse, o tebi ti me sad ne poznaš. A on kaže, ali ne znam, promašio si. Mi današnji ljudi imamo mnoštvo problema koji se doslovno vežu i lijepe jedan na drugi, ali možda je jedan od vodećih problema koji nam naš protivnik silno želi utisnuti i u srce i u mozak i u život, a taj problem se zove dezorijentacija. Ne znam se sjećate one igre kad bi se kod dica igrali, pa ono zavežeš oči i sad nas ima, ne znam, 10 u krugu, zavežeš oči i onda ga zavrtiš, ga ono 10 puta ga zavrtiš okolo i sad mora te natapkat, mora naći, onda on tapka, pipa i obično to završi neuspjehom. Zašto ne uspjeva? Pa zato što je dezorijentiran. I upravo to se nama događa. U ovom svijetu, u vremenu u kojem živimo, cijeli ovaj svijet koji nas okružuje zapravo, potrošački mentalitet, konzumizam, samo rad, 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 nemamo vremena ni za sebe, ni za obitelj, ni za ništa, onda se toliko silno trudimo i radimo, trošimo zdravlje, da zaradimo neki novac, da nešto ostavimo dici, na kraju potrošimo zdravlje i onda cijeli taj novac koji smo zaradili, sad trošimo da vratimo to izgubljeno zdravlje. A staneš i pitaš se, pa čekaj, ko je ovdje normalan, ko je lud? Čemu to sve? Zašto to radimo? Zašto ne poštujemo niti onaj blagdan koji nam je Gospodin ostavio, nego i nedjeljom trebam raditi? A fascinantno je kako naša starija braća Židovi drže do šabata. Ne znam ko je od vas bio u Izraelu. Kad dođete u subotu, nema ni jedan židovski restoran, ni jedan dućan, ništa ne radi. Čak u hotelima i liftovi su programirani da staju na svakom katu jer Židovi ni botu ne smije pritisniti. Sve je u petak pripremljeno za šabat. A što je šabat? Šabat je oaza u vremenu u kojemu ti daješ oduška i sebi i Bogu i bližnjemu. I nažalost mi smo izgubili to. I zato je potrebno resetirati se i vratiti se nazad Bogu i kažati Gospodine, ja želim večeras iz početka. Jer nam Bog daje takvu mogućnost koju niko nema, a to je da u svakom trenutku mogu početi iz početka.
Ako do večeras nisam molio, mogu doneti odluku večeras, od sutra, od večeras počinje moliti. Ako nisam ljubio, mogu početi ljubiti. Ako nisam opraštao, mogu početi opraštati. Ako nisam čitao Sveto pismo, mogu početi čitati Sveto pismo. Uvijek ti Bog daje mogućnost da kreneš iz početka. I to je fascinantno. I to treba iskoristiti. No, problem dezorijentacije nije samo pitanje da nas sad protivnik hoće zadržati u takvom stanju. Nego on ide dalje. On hoće više. I onda dezorijentacija nas uvodi u beznađe. I onda kad uđemo u beznađe, onda smo zapravo došli korak do ponora. Korak do kraja. Korak do otpada od vjere. I zato je potrebno to prozreti i ne pristati na tu igru. Međutim, kako nas on dobiva? Kako je moguće da mi u toj dezorijentiranosti u kojoj se nalazimo, ipak ostajemo unutra i ne izlazimo vani? Ima jedan razlog koji nas nekako drži u toj dezorijentaciji. Imamo privid da smo važni, da mi nešto znamo. I to se zove dijagnoza. Ako vi sad pogledate, evo recimo nekakve naše razgovore međusobne ili sa prijateljima s kojima pričate, vi ćete naći danas gotovo svakoga Hrvata, katolika, koji ima savršenu dijagnozu za stanje u društvu. Hoćete u politici, hoćete u crkvi, hoćete u medicini, hoćete li u prosvjeti, ma gdje god hoćete, svi mi imamo savršenu dijagnozu. I šta imaš od toga? Ništa. Imaš samo privid kako si ti važan. Vidi, kako sam ja to uspio, čovječe, sve kužim. Ja kužim što oni u saboru rade, pa nije jasno kako oni ne vide, a ja sve vidim. Ili u kojoj god se smjeru okrenete. I u biti ne shvaćam zapravo da sam ušao u jedan privid iz kojega ne mogu izići. A potrebno je izići. Zamislite da dođete liječniku i on vam kaže: pa, dobri moj gospodine, livi bubrig vam ne radi, imate jak upalu pluća, šepate na desno kolno i na livoj ruci su vam stisnuti prsti, ne možete ispraviti. I odeća. Sve stanete. Pa to je doktor, ej, alo, ej, pa, a terapija? A šta ću sad s tim? To se nama događa. Mi imamo dijagnozu bez rješenja. Znate šta sam ja napravio na jednom snimanju? Kako snimam redovno sve te puste znanstvenike koji daju savršene dijagnoze. I onda jedan put sam se javio za riječ. Mislim, nemam pravo na to, jer ja sam snimatelj, nisam ni sutionik ni ništa. Ali jednostavno nisam više mogao izdržati, ja se javio za riječ. I ja kažem, aj molim vas, dajte neko rješenje. Pa šta ćeš ti meni govoriti da mi je teško? Kada ja ne znam ni sam da mi je teško. Jel' tako? Šta će vam neko govoriti kako nam je u društvu kada mi živimo na svemiru? A rješenje nam treba. Doktore, terapija mi treba. Pa šta ću ja s tim bubregom ako mi je kamenac na njemu, treba ga izvaditi? Učini nešto. A to je potrebno je izići iz toga. Najprije prepoznati da sam i ja takav. Da ja radim istu stvar. Da ja dajem savršenu dijagnoze. A od terapije ništa. I onda je radosna vijest to da je Isus Krist pravi istinski liječnik. On nije liječnik koji će okrenuti leđama, neće Ninaše, ovo sam figurativno samo govorio, da razumijemo o čemu se radi. Nisu ni naši liječnici takvi, oni su super. Ali kužite, Isus Krist jest pravi liječnik. I on daje terapiju. Ako itko želi nama spasenje, onda je to Isus. I zato se on ne želi baviti statistikom o broju spašenih i zato on ne pristaje na znatiželju, niti joj daje iti malo prostora. Isus vraća pozornost na ono bitno, a to je ovo sada. Ne poslije, ne sutra, nego sada. Jer mi u sadašnjem trenutku pišemo ono poslije. Ono poslije se sada stvara. I zato on vraća, ili bolje rečeno ispravlja pitanje koje je postavljeno i vraća ga u pravo pitanje. A to
to je čovječe, što ti sada činiš za svoje vlastito spasenje? Prolaziš li ti na uska vrata? Jesi li spreman dopustiti da se iščešeš, da se ogrebeš, da se obrusiš da bi prošao kroz ta vrata? E sad, ajmo mi to malo konkretizirati u naš život. Jer od ove opće priče nemamo mi puno toga. Što su to uska vrata? Što je to konkretno uska vrata u mom i tvom životu? To je tebi svekrvo, ima li svekrva ovdje? Ima, jel? Evo ih, bravo. Evo, znači, to je vama, uska vrata, su kad vam je draže popit kavu sa susjedom i ogovarat svoju nevistu, nego popi kavu s nevistom i pitati je, nevista moja draga, treba li ti djecu pričuvati? Ima li nevista? Evo, uska vrata su tebi, nevisto, da ti je draže popit kavu s prijateljicom i ogovara svoju svekrvu, nego popi kavu sa svekrvom i slušat svaki dan njezna iste opomene, ista pitanja, iste prigovore. Uska vrata su i tebi, mužu, koji se još nisi otkinio od sise materine i ideš na ručak od matere, a žena svoj kuva džabe. I tebi, majko, koja nisi pustila sina, ima 50 godina i ne shvaća da i jedno i drugo čine krivo. Zašto? Pa zato što Isus jasan kad kaže da ćeš ostaviti oca i majku i prionuti za svoju ženu. I upravo to je razlog mnogih palih brakova danas. Mi znamo da je po statistikama, kad smo ih već spomenuli, svaki treći brak u Hrvatskoj razveden. I dobrim dijelom su to razlozi. I rekao bi naš Don Ranko i Selina, di si buzdo? Moraš biti muško u kući. Moraš biti odvažan. Moraš zaštititi svoju ženu. Moraš napustiti mater. Ne u smislu da ćeš je napustiti i zaboraviti. Ali Isus je jasan. Čovjek će ostaviti oca i majku da prione za svoju ženu. I dvoje njih će biti jedno tijelo. Isto tako, uska vrata su za tebe djede i oče. Kad sina ili unuka šalješ na misu, a ti ostaješ kući ili ideš u gostionu ili, ne daj Bože, u kladionicu. Ili to je ono kad kažeš, ona je mrtva za mene. Ne spominjite mi je. Ne usudi se čat niti njezno ime proizgovoriti. To su sve naše konkretne situacije gdje mi ne ulazimo na uska vrata. I to je sve prostrani, širok put koji vodi di? Pakao. To je ono, na primjer, kad ideš u crkvu, pa možda čak i svaki dan, ili predmoliš krunicu u crkvi, i onda vidiš tamo da je ona sila u treći red, pa ti bižiš u prvi, jer će doći moment kad treba se okrenuti i pružiti mir jednim drugoma, da ne bi slučajno se molala protegnuti pa dati ruku. I onda bez ikakve grižnje savjesti, u takvom stanju, ideš na pričest. Jel prepoznajete u čemu Isus govori? Jel kužite šta su to uska vrata? To su naše konkretne životne svakodnevne situacije. Ne traži on od nas ništa spektakularno ni veliko. Pa mi, ako je to malo, pa ni to malo ne možemo riješiti. Kako ćemo nešto više? Ali nije to tako malo. To mi znamo da nije malo. Zašto? Pa zato što nam ipak ne ide rješavanje, jer ovakvih primjera ima, oni nisu izmišljeni. Ili, na primjer, to je ono kad otac Branko moli za ljude i onda ste vi prvi u redu. A kad treba nešto dati od sebe, kad treba pomoć, onda imaš opravdanje, a imam tamo nešto, moram ja ići. Kad polaže ruke, vi bi da položi ruke na vas i ne skida i nikako, da niko drugi uopće ne dođe na red. Sve su to uska vrata. I sve je to ono gdje nas Isus hoće poučiti. Da pročistimo malo svoje srce. Da zavirimo unutra. Da vidimo šta se to skriva. I zato nam je Gospodin dao sakrament pomirenja. Evo, dva svećenika ispovijedaju, pa ako osjetite potrebu, možete slobodno. I sve su to uska vrata, naravno, sad vi možete te litanije nastaviti dalje.
i primijeniti svako za sebe na svoj život, jer vjerujem da ih ima puno više nego ovo što se ja malo nabrojio. I onda šta Isus radi? On večeras dolazi i kaže, dosta. Dosta je bilo. Čega je dosta? Dosta je licemjerja. Dosta je farizejštine. Dosta je neopraštanja. Pa koliki i dan danas i u našem okruženju su sa bratom, sa stricom, s rođakom, s ovim, s onim na sudu po ne znam 50 godina. Pa čovječe, ne možeš ući u nebo takav. I ovo je opomena ljubavi. Ovo Isus izriče jer te voli. Jer mu je stalo do tebe. I zato kaže dosta. Čovječe, previše te volim da bi mirno gledao kako srljaš u propast. Kao da nam Isus govori. Preskupo sam te platio da bi te tek tako pustio. U homiliji ćemo slušati koji to otac sina stegom ne odgaja. Šiba sina koga voli. Isus nam večeras viče, ljudi moji, volim vas. Volim vas, silno vas volim. I stalo mi je da svatko od vas bude tamo gdje sam ja, kod oca mojega. Za tebe sam raširio ruke i prolio zadnju kap svoje krvi. Za tebe, jer te volim. Jer mi je stalo do tebe. Ali možda nam to nije drago čuti, ali stalo mi je do tvoje svekrve. Stalo mi je do tvoje neviste. Stalo mi je do tvog susjeda s kojim si na sudu 50 godina. I do tvog brata s kojim ne pričaš. I za njega sam krv prolio. Ne samo za tebe, i za njega. I sad ako ja opraštam njemu i opraštam tebi, a ti ne opraštaš, koju poruku ti meni šalješ? Koju poruku? Ja sam Bog. Bog oprašta, a ja ne opraštam. I šta ja kažem? Ja sam Bog, čekaj malo. Kako se taj grijeh zove? Poniznost, je li tako? Oholost se zove. A kako je lipo sakrivena, zakamuflirana, da je ne prepoznamo. Potrebno je ispitati svoje srce. Ja ne znam je li uspijete čuti kroz ovu buku što je ja stvaram i kroz ove tekstove koje smo slušali, koji su nam tvrdi i teški, uspijete li čuti tu melodiju ljubavi koja je utkana u te tekstove. Kako ti Isus tepa i govori, dijete moje, ljubim te. Ljubim te više nego što ti sebe ljubiš. I sad se nama na kraju postavlja pitanje, kako izaći iz tog takvog stanja? Kako napraviti taj zaokret? Što učiniti da ne bude više tako? Što učiniti da bude mir? Da bude ono na što nas Isus poziva? Kako odgovoriti na njegov poziv? Odgovor leži u onoj trećoj točki, ako se sjećate što smo je na početku spomenuli, a to je, nije dovoljno željeti ući u kraljevstvo nebesko, nego to htjeti. Što to znači? To znači, na primjer, netko od vas hoće otići na hodočašće u svetu zemlju. Želi to silno. I možeš cijeli život željeti otići i nikad ne otići. Potrebno je da želja prijeđe u htjenje. Da ti kažeš, ok, ja hoću tu svoju želju i čežnju srca ostvariti. Hoću. Želim to. I što se onda događa? Onda počinješ istraživati, počinješ činiti neke korake. Gledaš agencije koje vode, gledaš cijenu koliko košta. Počinješ se pripremati, uzmeš različite vodiče, pa ih malo čitaš. Pa uzmeš neki putopis, nekih koji su već bili u svetoj zemlji, da vidiš malo koja ćeš ti to mjesta obići. Pa onda kad vidiš koja ćeš to sve mjesta obići, onda se sitiš, aha čovječe, pa gledaj, to je cijela Biblija je tu. Pa onda uzmeš Bibliju, pa počneš čitati evanđelja. Ta ista koja su se stvarala na tom mjestu gdje ćeš ti sutra doći. I to su sve koraci koji su vrhunski, koji te silno pripremaju.
Da taj trenutak kad ti dođeš na to mjesto, da ga doživiš istinski, da nisi ono, pa ajme ti se nalazim. Da nisi dezorijentiran. Dakle, potrebno je htjeti. A to je naš voljni čin. To nije pitanje, ha, to je sudbina, ne mogu ja protiv toga ništa. Možeš. Što Stepinac kaže? Kad ti sve oduzmu i kad misliš da ništa ne možeš, imaš dvije ruke, sklopi na molitvu. I vidit ćeš kako Bog čini čuda. Znate, kad je jedna priča, kaže, kako je došla Judina mater pitati Isusa, hoće li se moj sin spasiti? I sad zamislite situaciju. Isus sve zna, šta će reći majici? Ne može lagat, a ne može ni reći istinu. I koja je to mudrost, kaže Isus. Uz njegovu dobru volju i Božju pomoć sve je moguće. To je nama odgovor. U bilo kojoj situaciji u kojoj se mi nalazimo, uz našu dobru volju i Božju pomoć sve je moguće. Možda se neće stvari razvijati onako kako bismo mi željeli ili zamislili, ali ćemo otkriti kako je bolje to za nas, ono što se dogodilo i što je Bog isplanira za nas. Da uđemo u njegovu volju. Hana Schultz kaže da biti u volji Božjoj vam je kao vjenčanje. Ona kaže da kad ulaziš u volju Božju i kad je prihvaćaš, to nije da ti poništavaš sebe. Nego tvoja volja ostaje tvoja volja, Božja volja je Božja volja. I onda se kaže te dvije volje vjenčaju. I kad se one vjenčaju, događa se ono kao u braku. Ja sjećam, snimamo vjenčanja i sad jedno mi je ostalo u sjećanju, ne znam ni kako se zovu, ali nije ni bitno. Uglavnom, malo su se stariji oženili. Negdje preko 37 godina su imali jedno i drugo. I sad nakon par mjeseci sretnem ja ovu mladu i pitan kako je. Kaže ona, uf, ajme, šta je? A govori, čovječe, ne mogu se nikako navikniti. Ono, hoću izaći na kavu, a neko mi je tu, moram se s njim dogovarati. Dakle, ono, cijeli život samostalno, ima stan, ima auto, ima posao, kad joj se siti, ode prije ona kavu, ode djoće, a sad više nije situacija ista, mora se s nekim dogovarati, neko je tu pokraj mene. Ujutro se probudi, neko u krevetu, šta je sad? I onda je potrebno vrijeme da se to navikneš. I to je to vjenčavanje volja. E tako je naš odnos sa Božjom voljom. Mi trebamo biti kao u braku, da se brusimo međusobno i da se ta volja suobličuje. Zašto se dogodi ono, znate, kad vidite stari bračni par i kaže, vidi ko brat i sestra. Ne trebaju ni pričati, čim pomisli, ali svi zna šta govori. E to su volje koje su vjenčane. E tako bi mi trebali biti s Bogom. Evo, pitanje za vas. Hoćete li večeras donijeti odluku i reći dosta? Slabo. Evo, jedna. Ima li još? Dva. E, tako je, bravo. Dobro. Evo, sad ćemo kroz ovu pjesmu koja će sada biti, pokušajte nekako ovo sve što smo govorili da pronađe plodno tlo u našem srcu i da se stvore odluke od večeras. Gospodine, želim drugčije. Od večeras želim biti tvoj. Od večeras želim krenuti u borbu, u životnu borbu. Ali ne bez tebe, s tobom. I želim da se moja i tvoja volja vjenčaju. Želim ući u tvoju volju, želim postati svjestan da si ti na križu dao život za mene. Golgota. Blažiš mi Bog i otklanjaš me.
gledam te u suzama. Nisu pribili te čali, nego moj grijeh. Nisu ranili te ljudi, nego moj grijeh. Nije probolo te koplje, evo, ako vam je lakše, možete slobodno zatvoriti oči. Želimo ući u Kristovu prisutnost, jer vjerujemo kad On kaže gdje su dvojica ili trojica sabrana u moje ime, ja sam s njima. Evo me, Isuse, pred Tobom. Ti si tu. Ti si tu više nego što ja to mogu sada i zamisliti. Vidiš me. Čuješ me, Isuse. Osjećaš moje emocije. Osjećaš moje strahove. Vidiš moju nutrinu. Dolazim ti, Isuse, ja, grešnik i pokajnik. Stojim pred Tobom svjestan svoje slabosti i svjestan svoje grešnosti. I kajem se za sve svoje grijehe i propuste. Oprosti mi, Isuse, što tako puno mislim na sebe, a premalo na Tebe. Žao mi je. Volio bih da te više ljubim. Pomozi mi, Isuse. Danas se, Isuse, opredjeljujem za tebe. Želim da ti budeš moj Bog. Želim da ti budeš moj spasitelj. Moj vođa kroz život. Predajem ti sve. U tvoje svete ruke stavljam sve što imam i sve što jesam. Vodi me, Isuse. Otvori mi oči za svoju brzinu. Golgoto, Golgoto, Golgoto. Ja gledam te, Kriste moj sad. Oh.